je kroz Lorbera rekao, meni je to ostalo onako duboko urezano u srce. Evo, već 14 godina sam imao prilike to provjeravati, uspostavilo je sebe kao istinito. Rekao je dakle kroz Lorbera u velikom Ivanovom evanđelju u petoj knjizi, to znači negdje na pola svoje službe, s obzirom da ta objava ima 10 knjiga. Rekao je na kraju onoga što je današnja tema, koju ponavljamo s obzirom da to je jedna od najvažnijih tema. Rekao je od svega što sam vam do sad rekao, znači to bi bilo negdje nakon godinu i pol dana što je Isus hodao i aktivno naučavao, hvala te Isuse, učenicima koji su bili s njime, rekao je ovako: jer od svega što sam vam ranije otkrio, to znači do sad rekao, ovo što sam vam sad rekao i otkrio zaista je najuzvišenije i za vaš život najbitnije. Ponavljam, ja sam dovoljno vremena imao ovo provjeriti u svom životu, osluškivati u srcu, primjenjivati, pokazalo se kao istinito. Ja ovime ne mislim nikome preporučiti da čita Lorbera. Prvi razlog je zato što on nije čista istina. Ima puno teksta, nema razloga, prelazi sa čiste istine, jednostavnih tumačenja objava, sad ponovo na tako veliko otkrovenje koje ima i ozbiljni grešaka, o čemu smo govorili na mini seminaru u Kutini o porijeklu zla, a i knjižica broj 62 sa tim nazivom o porijeklu zla govori o tome na koji način je Lorber prilikom primanja napravio grešku da mu je Satana ubacio ozbiljnu neistinu, a to je da je u Bogu sve mogućem našem ocu od prapočetaka prisutno i dobro i zlo, ljubav i mržnja, svjetlo i tama, i da je to on usadio u sva bića koja su iz njega proizašla, i time, hvala ti Isuse, postavio zlo kao uvjet da ostvari svoj plan, što je očito djelovanje protivnika, i ne samo to, nego proturječno sa nekim drugim Lorberovim otkrovenjima. No, po jasnim Isusovim riječima kroz Pavla 1. Solunjani 5.19-22 mi duha ne trnemo, proroštva ne preziremo, sve provjeravamo, što je dobro zadržavamo i svake se sjene zla klonimo. Dakle, ja bih rekao doista, evo mi ćemo ponoviti, ovo je bilo rečeno i u Skoplju, ja sam rekao da ću ponoviti, ovo hoćemo sigurno ponavljati. Ovaj tekst se nalazi u knjižici Evanđelje ljubavi 3. Jako je važan tekst, ali pazi ovu izjavu, kaže ovako: sad sam vam jasno ukazao, znači peta knjiga velikog Ivanovog evanđelja, 124. poglavlje, 14. odlomak. Sad sam vam jasno ukazao što trebate činiti da bi uistinu stekli vječni život i svu njegovu pravednost. Djelujte sukladno i moje obećanje vama će se ispuniti. Jer od svega što sam vam ranije otkrio, ovo što sam vam sada rekao i otkrio zaista je najuzvišenije i za vaš život najbitnije. Ako je to doista tako, onda je to što je on otkrio doista od iznimne važnosti i mi se tome trebamo posvetiti na ispravan način. Ja sam spomenuo i ja ću to ponovo više puta naglasiti, da nam je on došao ukazati najjednostavniji put koji vodi nazad k Otcu, a to je staza ljubavi. Ljubavi koju on osobno pokazao svojim svijetlim primjerom. Ta ljubav je nesebična, žrtvena. I na taj način je pokazao potpunu podložnost božanskoj ljubavi ili zakonu božanskog reda ljubavi, što je istoznačno vršenju prve zapovjedi. I ja ponavljam, znam da to ljudi ne znaju, vi ste ti ljudi, pa da uočite, da znate drugima oko sebe to isto ukazati. Prvu zapovjed na razine prirode stvari vrši onaj koji odluči u svom srcu, umu, duši i tijelu sebe potpuno podložiti božanskoj ljubavi. I to onoj ljubavi koja je ukazana u Isusu Kristu, jer mi tu ljubav ne poznajemo u sebi jer smo pala bića, prema tome prepušteni našim osjećajima i našim mislima o ljubavi, mi skrećemo u stranu srazmjerno tome koliko je tvrdoća, hvala ti Isuse, otpora u našoj volji baš protiv te ljubavi. Stoga, prva zapovjed se vrši kad čovjek donese odluku da će u svemu, u duši,
srcu, umu i tijelu, u svim situacijama u životu sebe podložiti božanskom principu ljubavi koji je sebe za nas objavio u primjeru Isusa Krista i u riječima koje on govorio direktno i kasnije po duhu kroz apostole. E onda, to je znači apstraktno. To ne možemo provjeriti osim u suživotu s bližnjima. I onda imamo drugu zapovjed. I druga zapovjed je da primijenimo tu ljubav božansku, a to je da ljubimo na prvoj razini, to nije najviša razina, na prvoj razini bližnjega kao samog sebe, a onda na višoj razini iznad sebe, jer tu je ljubav pokazao Otac u Kristu Isusu i jasno nam je rekao, evo to je ljubav. 1 Ivanova 3.16 najbolje, pa onda 1 Ivanova 4.9 i 10 i onda Rimljanima 5.6-8. Znači, mi smo pozvani na tu ljubav. O tome koliko i kako ćemo se mi uskladiti u životu sa tom ljubavlju ovisi uspjeh našeg života i time život u vječnosti. Naučili smo, jučer smo naglasili da bi život bio aktivnost, jer mi percipiramo život u nama kao aktivnost razmišljanja i volje, nije li tako? I onda možemo sagledati naš život i vidjeti kakva nam je aktivnost i kako to utječe na nas. Istinski život je aktivnost unutar božanskog reda ljubavi, hvala ti Isuse, i to je doista život. Mi smo od tog života jako daleko i zato nismo skroz ni dobro. Isuse, hvala ti. Pa evo, to je naša današnja tema. Ujedno je to i fokus za cijelu sljedeću etapu misijsku ophodnju. Dakle, koja počinje nakon ljeta, to bi bilo misijska ophodnja 2018. i 2019. Mi stavljamo potpuno naglasak na ovo. To smo već najavili, a to je dakle ljubav prema bližnjemu po primjeru Isusa Krista. I propovjedi i nauk će biti usmjereni k tome da se ono što svi znamo potakne na djelovanje, da se milošću zaljeva sjeme koje je već posađeno u dušama, da donese rod, a to je da mi postajemo ljubav i da ulazimo kroz ljubav u što intimnije, dublje sjedinjenje s njime, i u tom sjedinjenju primamo milosti koje su nužne za naš rast, ali i da blagoslivljamo druge. Pa ćemo onda staviti kako i valja naglasak na to, a ovo pogoduje tome. Volimo te Isuse i hvala te Isuse. Krenut ćemo preko objave, objava je stara objava. U Skoplju smo je na seminaru koji nosi isti naziv, dakle slovo ubija, duh oživljava, već obradili, ali evo, ko što smo već naučili, neke stvari možeš stalno jesti da te uvijek iznova hrane, jer su jednostavno preukusne, ovo je jedna od njih. Pa Isuse, budi ti nama od pomoći. Evo, dakle, mi gledamo kao i što većina ljudi gleda, ima neki koji ne gleda, ali mi gledamo u Sveto pismo kao temelj, kao stijenu, neuzdrmljivu, vječnu stijenu, i na njoj gradimo našu, hvala ti Isuse, na njoj gradimo naš život u vječnosti, ili na njoj gradimo našu kuću života u kojoj ćemo prebivati u vječnosti. I doista, mnogi, nažalost, to grade na pjesku, pa će im se kuća života srušiti, bit će to velika ruševina. Po Mataju 7.24-27 i Luki 6.46-49, jer ne grade na riječi Božjoj. Hvala ti Isuse, ne primjenjuju riječ Božju doista i ne mijenjaju, kako smo jučer objasnili, svoju prirodu nazad u ljubav. Dakle, ovo jest temelj, ali problem nastaje što se tiče tumačenja ili čak bi rekao stavljanja naglaska na ono što je u Svetom pismu rečeno, i otud se i rezultati razlikuju. Pa ćemo mi pristupiti knjizi najprije da bi se unutarnje fokusirali na najvažnije, i onda ćemo naučiti kako se najvažnije primjenjuje da bi donijelo željene rezultate koje svi traže, i baš zbog toga je i nužni su za vječni život, i baš zbog toga je Isus rekao da je to najvažnije, zato što kroz to mi postižemo ono što je cilj našeg života. Zato bi to bilo najvažnije. Evo, ako vi novi možete vaše mobilne uređaje provjeriti jesu li tiho da nas ne umetaju u predavanju, hvala te Isuse. Dakle, Isuse, budi nam u pomoći u ovom svetom nastojanju doista da mi gradimo kuću našeg života na stijene tvoje vršene riječi, a ne da budemo kao ludi ljudi. Po Mateju 7.24-27
koji čuju tvoju riječ, ali je ne vrše i time grade svoj život na svojim krivim žudnjama i požudama, prohtjevima svog tijela i na kraju je, hvala ti Isus, će ući u vječnost slabe, nemoćni, bez duhovnog blaga, sa otporom u sebi, odvojeni od Božjeg života i opet će za vječna vremena, hvala ti Isus, patit svojom vlastitom krivnjom jer su opet odbili tvoju milost dok su živjeli na zemlji. Isuse, ja te molim da svjetlo bude jako riječi, da raspršuje tamo, ali isto tako da otvara oči duše, da iscijeljuje oči, da se ono što je u duši tama rasvijetli, da duša doista spozna sebe i svoj odmak od božanskog reda ljubavi i što joj je začine da se vrati u taj red. I hvala tebi Isuse, riječ hoće biti puna svjetlosti. Ja te molim da bude puna i snage i to božanske ljubavi, da snaži volju koja je spoznala, koja je shvatila što joj je začine, da ta volja bude osnažena, da bude ne samo slušatelj nego i vršitelj riječi, jer samo vršitelj riječi koji pomno i pažljivo proučavaju savršeni božanski zakon ljubavi, koji donosi slobodu od ropstva ne ljubavi, i ti su blagoslovljeni u svemu što čine. Hvala ti, po Jakovljevo 1:21-25, amen. A molim se da riječ bude i puna sile duha svemoguće gospoda, da ruši pred sobom sve ono Bogu protivno, ono što je od đavla u našim srcima i umovima, što je svaka vrsta oholosti, mudrovanja, lažne doktrine, kriva svaćanja, da se sve to razori pod uplivom božanske moćne riječi i da se sve u nama dovede do pokornosti tebi Oče u Kristu kao mudrosti, jer jedino upravljani tobom, na taj način vođeni Kristom kroz život, možemo postići cilj naših života, to je da se vratimo k tebi kao istinska djeca doista, po drugim Korinčanima 10:4-5 i Ivanu 14:6, amen. U tu svrhu ja pozivam svjetlosna bića, služničke duhove, moćne anđele po Hebrejima 1:14, da siđu i da surađuju sa mnom u predavanju riječi i u molitve, zbog čega im ja dajem potpuno odriješene ruke po vlasti koje imamo u Isusu Kristu, po Mateju 16:19-18:18, amen. I hvala tebi Isuse na pomoći svjetlosnih bića, a suprotstavljam se svakoj zloj ili nečistoj sili koja veže ili tlači bilo koga ovdje u bilo kojoj mjeri iz bilo kojeg razloga. Ja slama moć tim duhovima, izgonim ih i zabranjujem da se vrate i očituju na bilo koji način, u bilo kojoj mjeri, u ime Isusova. I hvala tebi Isuse što je to učinjeno, Isuse, tako da riječ Božja može ima nesmetan protok i da svi koji su otvorenog srca i voljni i tu riječ primaju ne kao riječ ljudsku nego kao riječ Božju, budu blagoslovljeni na licu mjesta što ih hoće, po prvim Solunjanima 2:13, amen. Dakle, ovo je jedna od važnih činjenica našeg hoda za Kristom, a to je odnos prema riječi Božjoj, što je božanska mudrost koje smo se mi odrekli zbog pada i o kojoj ovisimo, to jest o spozna iste u našem zemaljskom životu, jer tek kad spoznamo na svjetlu što nam je za činit, mi to i možemo činit, stoga mi ovisimo o istini toj spoznaji. I ta spoznaja, budući da smo pala bića, ne dolazi iznutra, nego dolazi izvan. Isto je velika milost, ali kao što učimo na ovom seminaru, to je sad u ovoj seriji seminara Slovo ubija, duh oživljava, po drugim Korinčanima 3:6, odnos kojeg mi imamo prema toj riječi, odnos kojega mi imamo prema riječi koja je doista Božja riječ sa božanskim duhom u njoj, čini razliku u tome kako ta riječ utječe na nas. Hvala tebi Isuse, jučer smo rekli da ta riječ mora postati život za nas. Razumite i to možete prepoznati u sebi, da je u vama stalno glad, da vi neprestano misalno tražite nešto što bi zasitilo izvjesnu glad koju jedva da itko zastane da bi je shvatio. To je glad duše za spoznajom koja je bila svojina bića u prapočecima, kad je bilo u savršenom odnosu s Ocem i savršeno poput njega. Ta glad duše je poznavanje iskonskog stanja kad je duša bila u sjedinjenju s Ocem i uživala blaženstvo iznad svake mjere, i duša je neprestano u potrazi za istinitom spoznajom, za ljubavlju koju je izgubila, i to je ono izgubljeno nađeno iz Luke 15. poglavlje, i svi mi tražimo i ne možemo se umiriti dok to ne nađemo, dok ne nađemo svjetlo koje smo posjedovali i ljubav koju smo izgubili. Stoga mi neprestano tražimo to,
ono što će nam omogućiti da to postanemo. I to nam znanje ne može omogućiti, nego primijenjeno znanje koje mijenja našu prirodu. Ali uočite, evo, ja hoću da uoče ljudi koji su doista vjernici i čitaju Sveto pismo, koliko li oni čitaju, glad je isto, i onda idu okolo i gledaju drugog propovjednika, trećeg, neprestano se trpaju sa novim znanjem, neprestano traže nove propovjednike, a duša im je gladna jer se ne može zasiti sa znanjem. Ono mora biti, hvala ti se, primijenjeno, da se duh unutra oslobodi, da duh iz nutrine, da navre poput žive vode i preplavi biće sa snagom i svjetlošću, i onda duša ulazi u stanje koje utažuje njezinu glad i žeđ, ili odsustvo svjetla i odsustvo ljubavi. Amen. Hvala tebi Isuse. Dakle, proučavanje Svetog pisma razumom. Dokle i kako? Dokle i kako? Isus je rekao, ja sam vam došao ukazat najjednostavniji, najbrži put. Ja mislim da je to doista važno znanje, da mi moramo razumjeti koji je to najbrži, najjednostavniji put i do čega. Što mi doista tražimo kad čitamo? Što mi tražimo kad čitamo? Jeste ikad razmislili o tome? Što vi doista tražite kad ovdje dođete? Jeste li vi to našli je kad ste otišli iz ovog prostora i došli doma i sami ste u kući pod tušem ili jedete za stolom? Jesi li našao? Ne, nise. To se ne nalazi ovdje ili negdje u knjizi, u propovjedi. To je u tebi, prijatelju. To blago moraš naći u sebi i otkopat ga. Ono čeka na tebe. Kako se ono otkopava? To je pitanje kojega mi moramo odgovoriti. Ne, nećete to dati mnogi propovjednici. Ne, nećete to dati mnoga čitanja. To ti daje jednog orušićino sjeme kad ga posadiš u dobro tlo svoje duše i ono se rodi u veličanstveno stablo života. Hvala te Isuse. Dakle, objava 6929, što bi bilo 6929, knjiga nad knjigama, to bi bilo Sveto pismo. Rekli smo juče, nazivaju objavama bilo knjiga Otaca, bilo knjiga nad knjigama. Pazi, knjiga nad knjigama, pazi, istraživanje razumom. Ja bi danas čak stavio naglasak na to da vi razmislite razlog za istraživanje da nađete, a ne samo istraživanje razumom, iako nam je to današnja tema. Jer razumom se, kako smo danas, kako ćemo danas naučiti, to ne može pronaći, iako razum služi i ima svoju važnu svrhu u pronalaženju. Knjiga nad knjigama, istraživanje razumom. Pazi, ono što vaš razum nikad neće proniknuti, dakle, ne možeš to razumski naći, pazi, može vam od duha u vama biti objašnjeno ako vi sami to dozvolite u slobodnoj volji. Ono što vaš razum nikad neće proniknuti, nikad. Jednostavno, razum nije alat s kojim mi to možemo dosegnuti. I ovo ljudi ne znaju. I onda razumski istražuju i proučavaju i stječu znanje od kojega nema nikakve koristi, pa makar znali cijelu Bibliju na pamet, to je i dalje svjetovno znanje od kojega nema koristi, a duša je, pazi sad, i dalje gladna. Zapamtite riječ gladna kao i žedna. Hvala tebi, žedna je dok žudi istinu ili spoznaju, tad si žedan. Kad nisi u jasnoće, tad si žedan, bio ti svjestan ili ne. A gladan si kad nisi u sjedinjenju s njime kroz ljubav, kad ti duša nije našla mir jer je pristigla. Gladan si ljubavi, a žedan si istine. Dakle, ono što vaš razum, pazi, nikad neće proniknut, može vam od duha u vama biti objašnjeno ako vi sami to dozvolite u slobodnoj volji. Vi se više ili manje držite sposobnima istraživati, to znači čitati, proučavati, uspoređivati, slagati razumom. To je fascinantno koje rezultate ljudi dobijaju tim putem. Ja znam, jer znate da ja pričam s njima i hvala ti. Evo, danas se tako dogodilo da jedan sastanak kojeg sam imao, volimo te Isuse,
Dok sam čekao jedan sastanak, bio onaj silan pljusak. I ja sam se sklonio u namu tamo na Kvatriću, volimo te Isuse, i zaštitar u nami me zna jer me gleda na YouTube, a inače posjećuje i druge crkve. Već smo mi pričali. I dok sam ja čekao drugi sastanak, ja sam se s njim popričao, ne bi vjerovali o čemu? O vječnom prokletstvu. S time da on nije bio nenaklonjen, to je važno za uoči. Dakle, radi se o duhu koji nije nenaklonjen, nije protivan, nego ga zanima. I on meni kaže da je pričao s nekim u svezi pada duhova, o kojem pismo kaže svugdje da za njih nema povratka. On ne zna, to citira, ja znam, to je druga Petrova, drugo poglavlje, četvrti stih, i Jude na šesto, govori o anđelima koji su pali i izgubili svog dostojanstva i zatočeni su u vječnoj tami. I crkva to razumije, da za njih više nikad nema spasa. To je domet razuma. I ja sam s njime 10 minuta, koliko je trajalo moje čekanje, raspravljao na razini božanske ljubave, da bi ga potakao da srce mu osluhne, ali on nije mogao. On je svaki put branio tezu, teoriju o tome da za njih nema povratka, i onda je citirao druge autore, svjedočanstva nekih ljudi koji su dobijali izvještaj iz pakla, recimo, gdje bi dotična žena u paklu rekla drugoj ženi da za nju ne moli, jer da za nje nema spasa. I onda sve ide na to i veže se na to, i na nijednu moju primjedbu, ponavljam, ovo nije bio negativan razgovor, to se osjeti u zraku. To je jako važno. Takav razgovor zna biti neugodan, ali on nije bio neugodan, a nije bio protivan, nego je baš bilo u potrazi za istinom. On nije, unatoč mojim argumentima, hvala te Isuse, on nije ipak uspio, to se osjeti u zraku, uhvati što sam mu govorio, jer se to samo srce može, a ne razum. Jeste ovo razumjeli? Hvala tebi Isuse, i to je veliki problem. Dakle, unatoč svih proučavanja, ono najvažnije izmakne, to se samo srce može spoznati. Ljubav se spoznaje srcema, a ljubav jedina sve objašnjava. Volimo te Isusa, znanje napuhuje, po 1 Korinčanim 8.1, a ljubav jedina izgrađuje. Samo ljubav budi božanskog duha koji čovjeka uvodi u svu istinu, po Ivanu 16.13, Ivanu 15.26. Dakle, i ja zašto ovo govorim? Jer ja imam stalne takve razgovore, ja sam naklonjen ljudima, ali slušam da bi čuo i gledam da bi vidio. Jeste razumjeli? I čak ni moja primjedba da izvorni tekst nije izvorni tekst, jer nema izvornih tekstova, s obzirom da su prvi navodni izvorni tekstovi od 4. stoljeća, i da su prema jednom izvoru nakon drugog Vatikanskog koncila biskupi otvoreno priznali da su svojevoljno mijenjali evanđelja, i nakon što se jasno može vidjeti da je takav nauk proturječan božanskoj ljubavi, hvala ti Isusa, da su ljudi skloni druge plaši strašiti na svakojake načine, ih manipulira, i dalje srce ne reagira na to. Dakle, znači srce to mora odmah prepoznat kad je budno. Ste razumjeli? Ne, ja sam pratio, znači, utemeljenje u razumskoj operaciji, znanju pohranjenom tamo, proučavanje, i time što je čovjek u svojoj doktrini, hvala ti Isuse, nauk ljudi koje sluša na ovaj ili onaj način. Dakle, ono što vaš razum nikad neće proniknut, može vam od duha u vama biti objašnjeno, ako vi sami to dozvolite u slobodnoj volji. Vi se više ili manje držite sposobnima istraživati, ili također vi se pouzdajete u druge ljude koji istražuju. Pouzdaju se u druge ljude koji istražuju, da vam oni mogu prenijeti zaključke u skladu sa istinom. Dakle, domet kojega ja obično čujem, oni su to sami odabrali. Dobro, da li ti misliš da je on to vidio od pra početaka, da, hvala ti Isuse, će oni tako odluči kao da? Pa, je li ti misliš da on možda smislio nešto unatoč tome da postigne svoj cilj, gotovo? Znači, nema, srce to ne prepoznaje. Ostaje i dalje u stečenom znanju koje ga blokira. To je razmišljanje razumom i razmišljanjem srcem, ali srce ne može razmišljati ako nije budno, i tu je čovjek hendikepiran, i protivnik ga stalno obmanjuje, veže, i zato ljudi ne rastu i ne napreduju, nisu dobro u kratkom. No vi zaboravljate da postoji područje gdje sam ljudski razum nije u stanju prodrijeti.
Čak i ako je on vrlo visoko razvijen i sposoban lako riješiti zemaljske probleme. Pazi problema, u Bibliji imate samo 3-4 rečenice o tome što se dogodilo u prapočecima. Dakle, razumski se to ne može istražiti jer je bilo u prapočecima. Samo jedan to može objaviti, a da bi to on objavio, postoje uvjete. I tako je i sa svime drugime. Samo jedan, a to je gospodar neba i zemlje, koji je zemlju utvrdio. Jeremija 33, 2 i 3, ta jedini te može, zazove me i ja ću ti odgovoriti. Kaže gospod koji je zemlju utvrdio, gospodar neba i zemlje, i otkriću ti velike i nedokučive stvari o kojima nisi znao. Ja jedini otkrivam. I pazi, znači nema nikakve mogućnosti da će razum otkriti što se dogodilo u prapočecima, čak i u počecima, o čemu slikovno govori knjiga Postanka. Jedini način da ti duh objavi, ali ti duh ne može objaviti dok nije aktivan, a da se on aktivira postoje uvjeti, i kad se on aktivira, on koji sve znate iznutra uvodi u svu istinu, i onda imate objave Berte Dude koje nisu dobijene proučavanjem nego direktnim uplivom božanskog duha, i tu je stečeno znanje duhovnim putem, a ne proučavanjem, i daleko nadilazi mogućnost razuma, kao i zrelost, kao i znanje osobe koja je primila, i to oni ne mogu podnijeti, i taj proces ne poznaju sebe. Oni jedino znaju za razumsko proučavanje i to su im domete. Ali je tako i napravljeno da je razum hendikepiran, i mi ćemo se sad baviti koji dan s time. Kaže u 1. Korinčanima 1.19, ja ću jednostavno uništit mudrost mudrih i obezvrijedit ću pamet pametnih. Jednostavno ćete se mora poniziti kao mala djeca, jer to je malenima otkrito, a skriveno od umnih i mudrih, po Luki 10.21. Dakle, mi učimo koji je jedini način da budeš uveden u istinu. To nije mnogim proučavanjem i pamćenjem i studiranjem, to je kriva alatka, svi tako rade, nije li tako? O Isuse, u pomoć. Hvala ti Isuse, to se tako ne može spoznati. To se ne može tako spoznati, zato ljudi ne spoznaju. Ne može se to proučavanjem spoznati. Duh te jedini može uvesti u to, i da čak znanje koje tu poveže u smisaonu cijelinu, da ono jedno drugome ne proturječe, jer Biblija je puna proturječja u slovu, prepuna je proturječja. I bez pravog nauka ili doktrine vodstva duha ti to ne možeš povezati u cijelinu da ima smisla, i to protivnici koji su bez duha iz drugih religija ili drugih, hvala ti se, pravaca razmišljanja koriste da bi pobili Bibliju, u njoj gledaju ljudsku knjigu i ne razumiju način na koji je objavljena, a ovi naši budući da ni oni to ne znaju, ne znaju se odbraniti. I hvala tebi Isuse, dakle proučavanjem ili istraživanjem putem razuma se ne može spoznat istina. Istina je spozna, istina je duhovni proces i djelovanje Duha Svetog i milost je. Mi možemo steći znanje, ali to znanje sa krivim duhom može biti iskrivljeno, iako istinito u slovi, više nije istinito znanje, jer ga povezuje krivi duh. I onda imate znanje o padu anđela, a onda krivi duh povezuje, i onda imate doktrinu da oni jadni, nema više povratka. Znači, istinu su iskrivili sa krivim duhom, i to je ispala neistina. Jeste razumjeli ovo? Dobro? Volimo te Isuse. No vi zaboravljate da postoji područje gdje sam ljudski razum nije u stanju prodrijet, čak i ako je on vrlo visoko razvijen i sposoban lako riješiti zemaljske probleme. Znači, umno je, oštruman je, možemo reći, sposoban je u svijetu se jako brzo i kvalitetno snaći. Pazi, ovo je područje njemu zatvoreno, to je duhovno područje. Dok god on iskreno mene ne zamoli da mu ja osobno otvorim vrat, moraš se poniziti. Pazi, iz početka, spoznaja istine i time utaživanje žeđe za svjetlošću koja je potrebna da bi živio ispravno, da dođeš do cilja, što nam je svrha zemaljskog života. Spoznaja istine, duhovni proces, to nije razumski proces, to je djelovanje Duha Svetoga, i on djeluje samo prema onima koji su ponizni, jer je to milost.
Dok se istraživači oslanjaju na sebe, svoju snagu, vlastiti razum, i to je utemeljeno uglavnom na oholosti, i zato to njima izmiče. Oni nikad ne mogu doći do istine. Jer da su oni, hvala ti se, tim putem došli do istine, odustale bi od doktrina koje zastupaju. To smo već naučili. Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. Dobro? Ovo je područje njemu zatvoreno dok god on iskreno mene ne zamoli da mu ja osobno otvorim vrata tako da može dobiti uvid. Pa zabilježite Jeremiju 33 stih 3. Zazovi me i ja ću ti odgovoriti. Ja ću ti odgovoriti, mene mora zazvati. Ja ću ti otkriti velike, velike stvari. Velike, nedokučive stvari o kojima nisi znao, tajanstvene, samo ja mogu to. Moraš se prignuti, zazvat. Hvala ti Isuse, volimo te Isuse. Istražit u ovo područje bez mene je njemu nemoguće. I jedini ja odlučujem kome ja dostavljam znanje o tome, koga ja uvodim u istinu, kome ja otkrivam tajne, kome ja razrješavam pitanja koja se dakle tiču duhovnog područja. To se razumski ne može spoznat. I postoje uvjete po kojima Duh Sveti Boži djeluje, uvodi u istinu. Hvala ti Isus. Pazi, jer ja jedini znam tko takvo znanje također ispravno primjenjuje i kome ono služi na blagoslov. Jer kad bi ga dao oholome, on bi ga krivo primijenio, ne bi bilo ni njemu ni drugima na blagoslov. On se oholima protivi, zato oni ostaju u mraku. Jakovljeva 4.6 i 1. Petrova 5.5. Zaista bi svi ljudi mogli sebe blagosloviti za dobi svjetlo nad onim što im je još skriveno. Ali svjetlo također pretpostavlja jednu bistru pročišćenu posudu koja spriječava zamagljenje. Znanje pretpostavlja jedan stupanj zrelosti, inače bi ono bilo sasvim bezvrijedno za čovjeka. To mi možemo promatrati u našem okruženju, gdje smo mi preplavljeni sa objavljenim znanjem, ali dobar broj ljudi to znanje ne cijeni, zbog čega ja stalno naglašavam da protudara za tu milost nema, ali to svejedno izmiče ljudima. Jer da su oni to srcem spoznali, njihov bi život bio drugačiji. Prema tome, obilje znanja bez zrelosti, hvala ti se, čini to znanje bezvrijednim. To se vidi po ljudima. Hvala ti Isuse. Zato ja uvijek postavljam svima prvo pitanje. Prvo pitanje svima: da li je ovo ili nije čista istina? To ti moraš o sebi, prijatelju, otkriti. Jer ako jest, to te mijenja u potpunosti. To te potpuno mijenja. Hvala ti Isuse. Znanje pretpostavlja jedan stupanj zrelosti, inače bi ono bilo sasvim bezvrijedno za čovjeka i ne bi mu moglo donijeti nikakvu spoznaju. A ako ovaj stupanj još nije postignut, onda se ni najoštri razum neće snalaziti u ovom području. I to je fascinantno kad vi pričate sa svjetovno mudrima koji imaju velike diplome i uzdaju se u svoju pamet. I kad vi s njima razgovarate o duhovnim temama, oni su imbecilni. Doista. Dakle, oni ne mogu najjednostavnije duhovne radnje spoznat. Njima najjednostavniji duhovni međuodnos izmiču. Dakle, ko potpuno retardirani ljudi za duhovno, dok su iznimno oštrog uma i sposobni u prirodnome. Jeste razumjeli? To je dakle očiti dokaz istinitosti ove tvrdnje, da nije stvar razuma. Jer imate tako učene ljude u svijetu koji jako brzo zaključuju u svezi svijetom i stvari, a najjednostavnije duhovne istine, koje su doista opipljive čak rukama, njima su nestvarne. Hvala tebi Isuse. I to je isto i ovdje primjenjivo. To je fascinantno. Jer ja znam također neke učitelje u duhovnom pravcu koji isto tako znaju puno toga u slovu, ali im najjednostavnije istine izmeću, jer se one ne mogu razumom shvatiti. To ti duh mora u srce staviti. Tu se to: ja ću vam staviti moje zakone u srca,
upisat ću vam ih u srce, po duhu. Hebrejima 8.11 i Hebrejima 10.16, to mora tu znaš ili ne, prijatelju. Ne, neprijatelju, ili ne, prijatelju. Hvala tebi, Isus. Volimo te, Isus. Isuse, u pomoć. Pazi, ako ovaj stupanj još nije postignut, pazi, ovo je jako važno predavanje, gradimo temu, mi moramo nešto važno naučiti danas, da mi ne bi puno vremena trošili. To važi i za slušanje silnih seminara. To važi i za slušanje, ne samo za čitanje. Tebi ne treba puno slušanja da bi shvatio najvažnije. Tebi treba jedno slušanje do dva, malo promišljanja, jedna molitva i onda život prakse. Dok ti to ne usavršiš, prijatelju, dok se većina fokusira na slušanje i stalno su gladni, onda su preslušali sve i pročitali sve i onda nije to to. I odu one nazad u neki protestantski nauk koji je pun koji je pun neistine, hvala te Isus, koji je pun neistine, iskrivljenih ideja, hvala, onda misle da će se tamo nahraniti, onda još više propadno. Ne, nije to u slušanju, ni mnogom čitanju, ni u razumskog, nikad ti se duša neće umirit što bi bilo nahranit. Volimo te, Isuse, dok duh nije budan, a on se budi samo na jedan način, a to je ispravnim djelovanjem, koje se u pismu jasno objavljuje, svima je lako razumljivo, ali baš zbog pale prirode ljudi, sve drugo čine samo ne to. Sve drugo čine samo ne to, pa je to naša današnja tema, i zato je Isus rekao da je od svega najvažnije, od svega je najvažnije, od svega je najvažnije. U njemu će ostati mrak dok god mu njegov duh ne bude mogao dati jasnoću. Pa tako ne koristi ni ako je znanje, pazi, odnosno poznavanje čiste istine, traženo kod ljudi koji sebe drže sposobnima dati razjašnjenje, ali uvijek mogu govoriti jedino o čisto razumskim zaključcima. Znači, nisu u vodstvu duha, nego prenose znanje koje su stekli naučnim putem ili ti ga proučavanjem. Niti čemu služi ako čovjek nastoji pribaviti znanje iz knjiga, a to može biti knjiga nad knjigama, pismo, koje do duše sadrži ono znanje koje odgovara istine, ali kojem nezrelom čitatelju ostaje knjiga sa 7 pečata po Otkrovenju 5.1. Znači, iako knjiga sadrži ispravno znanje, bez da je duh budan, to znanje za njega nije istina, jer on ima krivu predodžbu o tom znanju, pa smo mi to više puta pokazali, a jasno se vidi tamo gdje su dijelove koji govore skrovitim jezikom, koje ako tumačiš doslovno upadaš u ozbiljne zablude, nije li tako, sasvim izvjesno, i promašiš potpuno bit onoga zbog čega Isus izgovorio svoje riječi, čega je idealan primjer recimo krštenje u vodi, od kojega nema nikakve koriste, kao i pričest ili ti ga blagovanje kruha i vina. To je recimo svima poznata očita zabluda, je promašena bit onoga što Isus izgovorio, jer se uzima slovo koje sadrži istinu, ali se čita neprobuđenim duhom i onda se ne shvaća stvarni smisao s kojim se moramo uskladiti u životu, i te riječi su beskorisne jer im je dana vanjska praksa od koje nema nikakve koriste za dušu. To važi i za krštenje u vodu, znači samu vodu, umakanje u vodu, volimo te, Isuse, kao i za pričest. O tome govori. Hvala te, Isuse, i volimo te, Isuse. Čak i ako, pazi, ali ko je još nezrelom čitatelju ostaje knjiga sa 7 pečata, čak i ako mu je poznato svako slovo unutra. Dakle, ja hoću da uočite ovu rečenicu. Ta knjiga ostaje za čovjeka knjiga sa 7 pečata. Čak i ako zna svako slovo koje je u pismu, i dalje mu je ono što je u pismu skriveno ili zaključano, i njemu to pismo ne donosi korist. To znači praktično pučki da on nije dobro. To znači na razini svima razumljivo je da nije ushićen od radosti stalne i da nema ekstatički mir koji nadilazi svo razumijevanje. To bi bilo otprilike što se može opipati o stanju kad si dobro. Hvala tebi, Isuse, i volimo te, Isuse. Pazi ovo.
Zaista će svaki čovjek iz toga moći izvući korist za sebe. E sad govori o pismu. I sad tu imamo polagani prelaz na Lorbera. Tu ćemo se onda kasnije nadovezati. Dakle, sad imamo pismo. Pazi sad ovo. Ovo je važno uoči. Dakle, mi pričamo o ljudima koji su pala bića. To znači na iznimno niskom stupnju razvoja. Ja bih rekao ko duhovni neandertalci. To su vjernici, koji su doista vjernici. Ta izjava je tvrda besjeda kad je nisi usporedio sa izvornim stanjem potpunog savršenstva na sliku Božju. Dakle, vjernici koji su doista vjernici su duhovne zrelosti što se tiče kao neandertalci. I to sam još dao, sam još velike počasti, to smo mi. E, ta izjava ima svoju pravu vrijednost kad bi mi znali u kakvom stanju su bila ta pala bića koja su sad vjernici na putu povratka. Oni su bili u super svijesti i super snazi slike Božje. E, takvo biće sad dobija riječ Božju da iz nje stekne znanje koje će mu omogućiti da ponovo postane super savršeno biće. To znači da je evoluirao neandertalca. I sad on u sebi osjeća potrebu za evolucijom, zna da nije prestigao i on sad ide u potragu. I sad nam on dolazi u susjed da nam pomogne kako tražiti da bi našli, da bi otkopali i da bi bili blagoslovljeni. Ste razumjeli? Znači, zašto je, još jedan važan dio, Sveto pismo skriveno svugdje, osim u najjednostavnijim generalnim uputama, a to su ljubav prema njemu i prema bližnjemu. Zato što je to put kojeg ti je on otvorio i koji jedini otvara dublja značenja riječi. Za nas je samo taj dio usvojiti i onda prakticirati. I koliko ga prakticiramo, to budi duha, razvija se naša duša, sazrijeva i mi možemo primiti dublje istine. Ali za početak nam je samo to bitno. Ili kao što Svedenborg kaže iznimno lako razumljivu sliku, da je riječ Božja ova koju mi ovdje imamo kao čovjek, jer se pojavljuje, hvala ti se, u tom obliku, koja ima sve skriveno osim glave, lica i ruku. Lice bi bila ljubav prema Kristu, a ruke ljubav prema bližnjima. Sve drugo je skriveno. Sve drugo je skriveno. Sve drugo je skriveno. Ali tek kad mi to primjenjujemo, to budi duha i on nas iznutra uvodi u dublje shvaćanje onoga što je zapisano. I onda se riječ polako otkriva. Zato što se slava Božja koja je u riječi čuva skrivenom od nečistoga, da on ne dođe u dodir s njom, jer bi on to onečistio i time sebe naudio. I onda on biva polako uveden u svetost koliko je može podnijeti. I zato je skrivena i on kaže: uši su vam zatvorene iako čujete, oči zatvorene iako vidite, srce vam je otvrdlo da se ne obratite, dođete k meni da vas iscijeli. Po Ivanu 12:38-40. To vam je zbog toga, čisto da znate, da se čovjek postepeno uvodi, hvala tebi Isuse, da se čovjek postepeno uvodi. Hvala tebi Isus. Evo samo sekundu, sad ću vam citirati jedan dobar stih. Hvala tebi Isus. Čovjek se postepeno uvodi u dublja značenja da se on sam zaštiti. Hvala ti Isuse. Jer da mu se da dublja spoznaja, a on ne može tu spoznaju nositi, on bi se vratio nazad u staro, a znao bi bolje i onda bi na njemu bio veći grijeh i veća šteta. Po Luki 12:47-48. Zato se ljudi postepeno uvode u istinu i to samo ako žive dvije zapovjede. Jeste ovo razumeli? Znači, sve je drugo skriveno, samo te dvije zapovjede su lice, ruke koje su otkrivene kao i čovjeku. Mi imamo otkriveno, nije li tako? Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Evo, pročitat ćemo na tu temu. Hvala ti Isuse. Hvala tebi Isuse. Znači, to bi bio, evo ga, Izaja 4:5 kaže: jer će nad svom slavom biti pokrov. Riječ Božja u sebi ima božansko svjetlo ili božansku istinu koja je drugačija od onog u slovu koje je pisano uglavnom u prividu ili u slikama. I to što je pisano u prividu ili u slikama je pokrov za tu slavu, da ono što je nečisto u nama ne dođe u kontakt s onim što je čisto, da ne bi to onečistilo i sebe uništilo.
I zato nitko nije mogao u svetinju nad svetinjama, nego samo veliki svećenik, jer i to nakon mnogih pranja i pravilno obučen, jer kad bi ušao unutra, umro bi. O tome se radi, to vam je slikovni prikaz. Ne možeš ti ući u svetinju na svetinjama koja u srcu riječi, umre tvoj duhovni život. I zato je riječ skrivena. I nemate vi razloga čita stari zavjet i ostale skrovite spise, jer i ne možete shvatiti ko ni ja, nego samo ono što je dano otkriveno. I kad to primijeniš, e onda iznutra ulaziš u sve dublju i dublju spoznaju, sve ti je jasnije, sve ti se više otkriva i onda možeš još više napredovati, jer se to tako događa. I to je kako sam ja došao do ovdje, na nijedan drugi način. Volimo te Isuse, pa ja hoću da vi to zapamtite zašto je to tako. Pazi što kaže dalje. Isuse, volimo te i hvala te. Zaista će svaki čovjek iz toga, znači što je zapisano u pismu, moći izvući korist za sebe samo ako on pokloni vjeru riječima koje on može dobro razumjeti. Dakle, vi znate, ko što ja znam, da ste vi čitali Bibliju da ništa niste razumjeli, ali to je laž. Vi niste htjeli čuti i vidjeti ono što vam je jasno ukazano, što trebate činiti protiv vaše neljubavi, pa ste to zanemarili. Dakle, kad vi čitate Bibliju, vi nećete uglavnom ništa razumjeti, ali ćete nešto jasno vidjeti, a to je što trebaš činiti od ljubavi ili ne činiti od neljubave. I ako to budeš primjenjivao, to će te probuditi Duha Božega, ti ćeš sazrijeti, prilikom drugog čitanja će ti se više otkriti. Evo vam se sviđa princip. Ja mislim da je ovo važno. Pa ćemo mi staviti konačno naglasak, konačno na ono što je jedino važno. Volimo te Isuse. Dakle, to je tako i napravljeno da čovjek kakav jest, duhovni neandertalac, ne može prodrijeti u svetost riječi. Njemu je dano samo najgrublje, ali dovoljno. Ali on neće, on ne želi to primijeniti, jer to traži od njega promjenu njegovog zla, oholosti i sebičnosti, a on bi se punio znanjem da se diči pred drugima i onda stalno traži sve okolo, naokolo, a ovo mu izmiče. Da mora živjeti za drugog, od dvojice, od materijalnog, upokoriti tijelo, i to ne malo, nego ga ono totalno usmrtiti po Kološanima 3.5 i Rimljanima 8.13. Hvala ti se da bi se duh mogao razviti, to mu se ne mili čut. I zato mu drugo i ostaje skriveno. Dakle, ako bi mi čitali doista Sveto pismo i stali tamo gdje nam jasno nešto zasvijetli i onda to primjenjivali doista, uredili život s time u skladu, onda bi to probudilo sve više i više, više duh Božji u nama, ljubavi, duša bi se sve više i više pročistila i prosvjetla i bilo bi sve više i više prostora za dublje spoznaje i mi bi mogli ići iz jedne na drugu razinu. Ali to ljudi izbjegavaju, nije li tako? Pa ćemo mi sad u novoj kretnji misije staviti potpuni naglasak na to. Nećemo više toliko objašnjavati na široko i na dugačko, već je dovoljno sve objašnjeno, temelji su postavljeni. Mi ćemo poticati da ljudi primijene ono što je svima blisko i svima lako razumljivo, a to je ljubav na koju smo pozvani u Kristu Isusu, i to kroz aktivna djela, a ne samo priču. Nije li tako sasvim izvjesno? Jer Isus kaže jasno da će onaj koji bude činio i vršio zapovjedi ljubavi biti najveći u kraju u nebeskom, a koji ne bude, da će biti najmanji. Da ako naša pravednost ne bude veća od onih koji samo filozofiraju, bave se s religijom, da nećemo ući u kraljestvo nebesko, pa to zabilježite po Mateju 5:18-20. Amin. Hvala tebi Isuse. Dakle, otkrivamo važan princip, a to je da jednostavno ne razumiješ Bibliju. Broj 2, što sad? Oni dijelovi koje razumiješ su lice i ruke, namjerno su otkriveni, drugo je skriveno. Hvala tebi Isuse, namjerno, Izaja 4:5, povrh sve slave bit će pokrov. I onda ti samo to živi, a to se lako može razumjeti, i o tome je ovaj lorber. A to je jedna rečenica. Volimo te Isuse, pa onda vidi hoćeš li rast. Evo, ja gledam po sebi. Ja samo to radim, ono kad me niko ne vidi što radim, a to je iznutra u sebi. Ja zato donosim odluke. Hvala ti Isuse i bavim se s time u svoje slobodno vrijeme. Evo, kad sam dobio vašu pažnju, pa evo sad idemo na ove važnije dijelove. Zaista će svaki čovjek, to smo svi mi čovjeci,
iz toga moći izvući korist za sebe, dakle iz pisma, iz slova pisma, koje nema ljudima uopće smisla. Dakle, prirodni čovjek, ja sam evo neki dan bio s jednom osobom, kad kaže to jednostavno ja ništa ne razumijem. Rezultat toga je, pa ko će to čitati? To mene ne hrani, nemam nikakve radosti, nemam koristi. Pa bolje mi ljubit će čitati. Pa tako ili nije tako? Tako je sasvim izvjesno. Ti to kad čitaš, čitaš u izvjesnu svrhu, ali to tebe ne ispunjava tu svrhu, pa pustiš nakon nešto vremena. Je li tako? A to nam je dano da izvučemo korist. I ako ja nemam korista, potreba opstaje, onda ja negdje druge po korist, je li tako? Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Zaista će svaki čovjek iz toga moći izvući korist za sebe samo ako on pokloni vjeru riječima koje on može dobro razumjeti, ako on uzme za ozbiljno smjernice o ispravnom načinu života i njima sukladno živi. O ispravnom načinu života, dakle ne pjesmice, o ispravnom načinu života, a to je ljubav. Ja neki dan baš mi je došao da ću Stjepana pitati u šali. Hvala ti Isus, ja kažem Stjepko, jesi utjerivač dugova? I dao sam mu jedan stih i on je rekao, jesam, shvatio odmah, jer sam mu dao Rimljane 13.8, nikome ništa ne dugujte osim da ljubite jedni druge. I sad mi ovdje utjerujemo dugove. Ljudi ne vraćaju dug. Samo smo dužni jedni druge ljubiti. I onda to stavim. Ne, nismo mi dužni jedni drugima pjeva pjesmice ko nas provode. Mi smo dužni ljubiti jedni druge. I to ne bilo kako, nego onako kako pismo zapovijeda. Svatko razumije, to su bitni stihovi Rimljanima 13.8-10, hvala ti Isus. Svatko razumije ono na kraju, ljubav bližnjemu zla ne čini. Kako ja znam što je zlo? Pa ono što ja ne želim da se meni čini, ja to znam u sebe. I po Mateju 7.12, što je zlatno pravilo, ja ne bih htio tebi činiti ono što ne bi da se meni čini. Prema tome, ja bi u svemu što činim trebao najprije stati u tvoju kožu. I mi ćemo to staviti kao važan naglasak u drugoj ophodnji misijskoj, jer samo to vodi k promjeni bića. E da onda vidiš kako će ti se pismo otvoriti, pa ćeš vidjeti, hvala ti Isuse, da li ima vječnog prokletstva ili nema. Isuse, hvala tebi Isuse. I da li je Isus Krist jedini Bog u kojem je Otac u svoj punini, kojemu mi dajemo svo naše obožavanje, točno kako pismo piše, to njima izmiče. Zašto one, zašto ne mogu Isusu da sve? Jeste se to ikad pitali? Zašto? Zato što nema pravu ljubav. Što je Isus? Znate da sam ja na razini principa. Što je Isus? Sjećate se, prva zapovjed, princip. Što je Isus? Princip. Božanska ljubav među nama. Da je mi prihvatimo, jer smo je odbili, da je prigrlimo, da postanemo. Što bi onda se trebalo dogoditi u odnosu na tog Emanuela? Pa mi bi se trebali utopiti u njemu, a oni ne mogu. Sve nešto okolo, naokolo. Što to o njima govori? Puno. Puno. Što govori o čovjeku koji u Isusu ne spozna puninu ljubavi, koja mu dolazi u susret jer je potrebe za ljubavlju, i koji jedino u Isusu može kontaktirati tu ljubav da bi se vratio u ljubav? Jer tko nema sina, nema ni oca. Tko nema sina, nema ni oca. 1 Ivanova 2.23. Tko nema sina, nema ni oca. Zašto oni ne mogu jednostavno sve dati Isusu? Jer nemaju ljubavi. Jer je duh mrtav. Volimo te Isuse, jel vi ovo razumijete? To je na razini, onda ćeš razumjeti. Meni vam ovo što ja vama mogu objasniti na razini, ja vam nisam išao u školu, napustio sam je. Hvala te Isuse. I mene, on sigurno mora najmanje 3 teološka fakulteta završio. Jednog protestantskog, jednog katoličkog, jednog pravoslava. Ne, ni jedan. Volimo te Isuse. A opet vidim stvari koje drugima potpuno izmiču. Potpuno. Recimo, vi niste nikad čuli ovo Isusu. Nikad. A srce prepoznaje da je ovo istina. Jer je u njemu punina božanstva. Kološanima 1.19 i 2.9. Punina. Mi kontakt. Zašto ne možeš puninu dati? Ja znam da ne možeš. Zašto kad govoriš oče naš ne gledaš u Isusove oče? Ne možeš. Zato što ne spoznaješ tu ljubav. Jer nemaš ljubave. Jer ne živiš ljubav. Ne možeš. Zato. I oni koji su budni, njima srce kaže amen. Hvala tebi Isuse. Kako se dolazi do ovog? Pa evo sad sam ti rekao, sigurno ne čitanje Starog Zavjeta, nego primjenom ljubave.
aktivna k savršenstvu. Ja ne znam za druge, ja nisam nekako mislio biti samo tu da učestvujem. Ja sam mislio pobijediti, ako kaže Duh Sveti kroz Pavla, trčite da pobijedite. 1 Korinčanima 9.24 do 27. Vječni vijenac, svećenim, trapim tijelo, hvala ti Isuse, upokoravam ga da pobijedim. Ne borim se kao uprazno da mlatim u zrak, jel tako? E tako trčite, ja jednostavno hoću do kraja. I ja to donosim svakodnevnu odluku da ću biti bolji i jesam u ime Isusa Krista, koji mi daje svoju božansku snagu i sva sredstva milosti što su blagoslovi da uspijem u tome. Amen. Po Efežanima 1.3. Dobro, dakle mi učimo danas da jednostavno Bibliju ne razumijemo. Tko ovo razumije, neka digne ruku. Jako loš prosjek, ali ostanite uključeni, bit će nešto od vas. Dobro, ko ovdje razumije da u Bibliji kad je čita, hvala ti si, ima bar jedna rečenica koja mu ima potpunog smisla, to znači da mu je jasno, da mu je jasno ko dan što mu je začinit, neka digne ruku. O, napredujemo. E sad budite pošteni prema sebi kad dođete doma, hvala ti se pred Isusom, pa se pitate, a što ja činim s tom rečenicom? Toliko ćeš svjetla dobiti. I kad to odbiješ, zamrači se. Kad to, onda se zamrači. Onda se zamrači. Jer da je primijeniš, bila bi ti Biblija sve svjetlija. Zaista će svaki čovjek iz toga moći izvući korist za sebe, sam ako on pokloni vjeru riječima koje on može dobro razumjeti. A ja ne znam koji dio rečenice ljudi ne razumiju, hvala ti Isuse, iz Mateja 7.12. Onaj dio gdje činiš drugima što hoćeš da oni čine tebi, ili da ne činiš drugima što oni ne hoćeš da čine tebi. Najbolje kad pitao, a ja ne znam kako ne znaš? Jer tebi odgovara kad ti neko stane na nogu dok ne gledaš. A? Ja mislim da ne, pa nemoj to ti ni drugima će. Hvala tebi Isuse, jel tako? Ako on uzme ozbiljno smjernice o pazi, što ako uzme smjernice o ispravnom načinu života? I njima sukladno živi. Pazi, jeste spremni? Jer onda će se također isprva, mi govorimo onima koji čitaju Bibliju, znači vjernicima, ja ih smatram za duhovne neandertalce, a sebe ne isključujem. Ja sam možda evo naučio pali vatru, ali to me ne. Nisam još došao do kombajna. Dakle, pazi. I onda će se također isprva još ovo neandertalsko stanje njegove duše podić i u njemu će uskoro zasijat jedan mali tračak svjetla. No to što se stanje mijenja i što svjetlo dolazi u dušu, to prepada upravo načinu života u skladu s mojom voljom. Pazi, ovo jako, jako hoću da uočite ovo, koja je dobro prepoznatljiva iz pisma. Ja ne znam zašto se ljudi uvijek fokusiraju na pismo tamo što ne razumiju. Zašto uvijek traže izgovor? Ja znam da ima dijelova koje sigurno razumije. Recimo Matej 7.12, njega izdvajamo stalno, jer je objašnjenje druge zapovjede, a druga zapovjed je punina zakona, to znači cijela Biblija stane u nju, pa onda ako vršimo to, vršimo cijelu Bibliju. Po Rimljanima 13.8-10, Galačanima 5.14, Isusovo je direktno uput, jer on sam kaže u Mateju 22.40, ovim dvijema zapovjedima visi sav zakon i proroci, a prije toga kaže hvala tebe Isuse, od stiha 36 nadalje, koja je najveća zapovjed u zakonu, jedna je ljubi Boga iznad svega, to je najveća, onda bližnjega kao samog sebe, hvala ti se, ta zapovjed je jednaka onoj prvoj, o tim dvijema zapovjedima visi cijeli zakon, to znači cijela Biblija. Hvala ti Isus i volimo te Isusa. Evo, ako niste znali kako unaprijedi svoje stanje da vam je Biblija sve svjetlija, hvala ti Isuse ovako. Isuse, hvala te. Ajde, ponovit ćemo. Zaista će svaki čovjek iz toga moći izvući korist za sebe, iz pisma, iz slova pisma, sam ako on pokloni vjeru riječima koje on može dobro razumjeti. Ako on uzme za ozbiljno smjernice o ispravnom načinu života,
Ako on uzme, to nam je nova kretnja misli, samo to. Ako on uzme ozbiljno, pitanje će se postavljati, zašto ne uzimaš ozbiljno? Pa će biti svjedočanstvo i primjer o tome što znači uzeti ozbiljno, pa te to razotkriva. Zašto ne uzimaš ozbiljno? Čije je djelovanje u tebe koje te spriječava da uzmeš ozbiljno ono što te vodi u život? Po Ivanu 12.50, tvoja zapovjed je život vječni. Zašto ne uzmeš to ozbiljno? Što znači uzeti ozbiljno? Razumijete novu kretnju misli? Da ja ne idem sad na širinu i dalje. Sve smo već objasnili. Sad treba premijeniti ono što doista mijenja naše stanje da sazrijevamo. Pazi, hvala te Isuse. Ako on uzme za ozbiljno smjernice o ispravnom načinu života i njima sukladno živi, jer onda će se također isprva još vrlo nezrelo stanje. Ovo vama možda zvuči smiješno ili pretjerano. Ja sam dao kompliment kršćanima kad sam rekao da su duhovni neandertalci. Doista. Jer je to toliko stanje otpada od izvornog stanja da riječi nema za njega. Znači, nema riječi za naše stanje otpada u odnosu na savršenstvo kakvi smo bili u prapočecima. Ovo naše stanje, nema riječi za taj odmak. Da, tako da smo mi doista na samom početku evolucije, doista, što se vidi iz stanja u svijetu sa silnim mnoštvom kršćana i opet će svijet propast, nije li tako? Hvala te Isuse. To je jako nezrelo stanje, iznimno, misli se u ljubavi. Jer da imaju ljudi ljubave, doista, svijet oko sebe bi mijenjali, jer bi očitavali duhovnu snagu koje se sile tame ne mogu oduprijeti. Ljubav je nepobjediva snaga kad je upunjena, što je Isus pokazao, i svaki istiniti sluga, doista. Jer onda će se također isprva još vrlo nezrelo stanje njegove duše podići i u njemu će uskoro zasijati jedan mali tračak svjetla, no to pripada upravo načinu života u skladu s mojom voljom koja je dobro prepoznatljiva iz pisma. Tko međutim vjeruje da će mu pismo donijeti višu spoznaju, tko vjeruje da ova spoznaja može biti stečena kroz proučavanje, kroz točno poznavanje slova, uvelike se vara. Dakle, uvelike se vara. Ja znam, jer ja pričam s ljudima, sjećate se početka, slušam ih. Ja znam da se ljudi podučavaju da čitaju Bibliju na normu i misle ako je nisu čitali sat vremena danas da su otpadu. Volimo te Isuse, imaju grižnju savjeste, ali nisu shvatili, niti su ih podučili da to nema nikakve veze, nego da ima veze da li su doista primijenili to slovo ili su ga posadili u dobro tlo da donese rod, a taj rod je preporod. Oni bi trebali sebe fokusirati na to da li primjenju ono što je čak i nevjernicima jasno. O tome ovisi buđenje duha i duhovni razvoj, kasnije spoznaje i sve ostalo, hvala, što ide kad staviš kraljevstvo ljubavi na prvo mjesto. Pa ja hoću da vi to uočite. Ko misli da će mu poznavanje pisma, to jest da ta ova spoznaja, ovo iznutra, ova jasnoća, ovo svjetlo, da će mu to donijeti proučavanje, točno poznavanje slova, uvelike se vara. Jer ova je pokušaj, što? Pa silnog čitanja, ja znam po sebi. Samo ako si pošten prema sebi, pa ideš preispitati motive koji te nagone na čitanje i što se događa prilikom čitanja. Samo moraš biti pošten prema sebe. Ovaj je pokušaj već često bio napravljen i uvijek je donosio samo veću zbrku, budući je svaki istraživač dolazio do drugih zaključaka. Znate za slučaj William Brennema, koji je doista pozvan od majčine utrobe bio i doista je bio, hvala ti Isuse, istinski sluga. Imao je službu evanđeliste sa očitovanjem darova duha i to je bilo to. Međutim, on je u jednom momentu, tako se njemu učinilo, htio biti biblijski učitelj, izašao je van svoje službe i onda je počeo imati fantastične ideje o onome što piše u Bibliji. Dobio upozorenja od ljudi koji su mu bili najbliži i dvije proročke riječi. No nije htio poslušati i onda umro u saobraćajnoj nesreći kako je bilo i prorokovano. Jer je izašao van reda i počeo raditi štetu kroz krivo naučavanje i nije ostao u svom pozivu.
i onda umro mlad, da mu se duša spasi u sudnji dan i njegova ga djela prate, točno kako je dobio proročanstvo Kenneth Hagin prije njegove smrti, pa je znao da će ovaj umret. Volimo te Isuse, hvala te Isuse. I onda on počne ima fantastične ideje o nekom zmicu koji je spavao sa Evom i ima on svoju neku ideju o knjizi. Ja sam slušao, znači to je ono potpuni promašaj. Čovjek ima darove i ono ima jednostavnu poruku. Ali ne ide to na vlastiti razum. Jer ti si nekoga iscijelio pa misliš da si sad popio svu pamet svijeta. Ja sam slušao Haginovu priču, isto potpuni promašaj. Pa on u muci svojoj, znaš da vidi što se dogodilo, jer on kuži da je Satana od negdje mora doći. Pa on, naučnici su rekli da je možda bilo neko kraljevstvo prije na zemlji, pa onda to su vjerojatno ostaci, pa on sad tu ide nešto skrivene one spise proročke iz Ezikijela ide tumači, ovdje on totalno ukriva, ono, totalni promašaj. Ono. I tako on idu razumski, totalni promašaj. Ali što mu je Isus objavio, doista, o iscijeljenju, o vjeri, kad mu je govorio, po objave, što mu objavio o vlasti, e tu je bio istine. I tu ima rezultate. Razumijete? Ali to ne znači da je bio svugdje takav. I ovdje, evo, ja uzimam dva primjera, obo su poznati sluge, totalni promašaj u vezi knjige Postanka. Ono, kreću iz slova kojega ne razumije, onda imaju svakakve fantastične ideje o tome. Ste razumjeli? Znači, totalno pogrešne ideje. I jedan i drugi. Hvala ti Isuse i volimo te Isuse. Jednog je to koštalo glave. Jednog je to koštalo glave, a to je bio Brenham. Isuse, hvala te. Dobro, pazi. Jer ovaj pokušaj već često bio napravljen i uvijek je donosio samo veću zbrku, budući svaki istraživač dolazio do drugih zaključaka. Zar nije primjer toga da svi ti umni dolaze do drugih zaključaka, to što imamo bezbroj vjeroispovijesti, a istina jedna? Zar ne bi duh svih uveo u jednu istinu pa bi se složili? Sasvim izvjesno. Što to govori kad su toliko mnogo različiti pa da nisu istine? Što to znači? Pa da ljudski zaključuju. Jer ovaj pokušaj već često bio napravljen i uvijek je donosio samo veću zbrku, budući je svaki istraživač dolazio do drugih zaključaka, osim oni koji se predaju meni u dječjoj poniznosti i ljubavi, čiji duh je onda rasvijetljen i kojima onda također mogu dati uvid koje sam ja osobno mogao uvesti u istinu kako sam ja to obećao. Pa onda zabilježite Luku 10.21 za dublje promišljanje. Isus ustade i povika radosno: hvalim te Oče, gospodaru neba i zemlje, što si ti ovo sakrio od umnih i mudrih. To su oni umni i mudri iz 1. Korinčana 1.19, čiju će mudrost on obezvrijedit, hvala ti Isuse, a čiju će pamet on odbacit. A otkrio se malenima, nevinima dječjeg srca, koji se oslanjaju na mene, o tome isto na semeno, kako, koji je to pristup, kako mi, naravno, naučit ćemo kako primjeti, kako pristupiti, kako se poniziti, koji sebe smatraju duhovnim siromasima. Matej 5.3, blaženi su siromašni duhom, to su ovi koji shvate da ne znaju, da ne mogu sami spoznat, da su daleko od njega, potpuno se ponize u svjesnosti da im samo on može dati istinu i ne ohole se. Hvala ti Isuse, blaženi su siromašni duhom, to su oni koji su spoznali da su siromašni duhom. To su oni koji su spoznali da su siromašni duhom. E, oni se ponize i oni će primjeti. Hvala tebi Isuse. Osim oni koji se predaju meni u dječjoj poniznosti i ljubavi, čiji duh je onda rasvijetljen i kojima onda također mogu dati uvid, to znači prosvjetljenje, koje sam ja osobno mogao uvesti u istinu. Samo on. Dakle, mi ćemo točno na seminaru razlučiti aktivnost razuma i aktivnost srca. Razum proučava i ulaže napor da poveže i promisli, a srce se preda i ponizno čeka. A volimo te Isusa. To vam je najteže ovima koji su puni sebe. Zašto? Zato što nije u kontrole.
Najgore vam je oholim ljudima, možete to primijetiti kod vas, kad nije u kontrole. Recimo, imate dvoje ljudi i sad, hvala ti Isuse, dva su puta, jedan više lijevo, jedan desno. To vam je nezgodna situacija. Ako su u istoj crkvi. Ili ako su muž i žena. Zeznuto. Zato je dano da je, hvala ti Isuse, neki red tu postavljen. Je li tako? Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. Zanimljivo vam je to, stvarno. Tajna vam je u tome što oholo biće želi biti u kontrole. On želi, on se ne može, ne zna se prepustiti, nema povjerenja jer ga ne spoznaje. On želi vladati, on želi biti iznad. On želi da sve njemu služi. I zato se prepustiti. Jer Isus traži da mi, hvala ti, ja već vidim da mi nećemo načiti ovo glorbe, da nema smisla, to bilo predugo, ali hvala tebi Isus. Biće ovo dosta. Evo, ovo izmiče ljudima pisma što se tiče. Dakle, pismo uči podložnost. Pismo uči podložnost. I sama nas priroda uči podložnost. Nije li tako? Sasvim izvjesno. Prvim Korinčanima 11.14. To vas i sama priroda uči. Dakle, on očekuje da djeca budu podložni roditeljima, žena da bude podložna mužu, da oboje budu podložni Kristu, hvala ti Isus, da u zajednici oni budu podložni voditelju, nadgledniku, pastoru. Dakle, pismo uči podložnosti. I ljudima izmiče da oni nisu u tom slučaju podložni ljudima, nego njemu. Znači, to ja vidim, a to jednostavno ljudima izmiče. Kome su oni podložni? I sad dolazi taj trenutak kad bi se trebalo podložiti. To vam je cirkus. Znači, to vam je jednostavno spektakl. Mene pitaju, gledaš filmove svaki dan, drame. Ljubavne drame. Znači, to je živi cirkus. Znači, to vam je veličanstveno. Veličanstveno. Ili recimo, znate da ja s vremena na vrijeme držim ankete u ekipici, s obzirom na tri pitanja, obično vam govorim dva, ovo treći samo za uži krug. Znači, da li je ovo čista istina i da li je ovo misija? Ako je misija, nije mogla sama sebe dovesti, mora biti neka glava. Ako je glava za ovakvu misiju, ne može sama od sebe doći na to mjesto, jer to nema nikakvog smisla. Hvala ti Isuse. I sad se tu objašnjava red i raspored što se duhovnog i privatnog tiče, to vam je jasno, ne može niko vlada na tvojim privatnim životom, a što se tiče, znači, vodstva, mora postojati izvjestan red. I naravno, svi se slažu. Znaš, i ti njih pitaš, doslovno objasniš i svi se slažu. I onda ima najjednostavnija situacija gdje uopće nije nikome život u pitanju. Znači, nema života tu, da je još život. Zamisli što bi se dogodilo da je pitanje života i smrti. Nego najjednostavnija situacija. Hoćemo li na raskršću lijevo ili desno? Dakle, rasula. Tu više nema ni misije, ni čiste istine, ni glave. Misija je sama sebe dovela do tu, glava, naravno, nema veze s Isusom. Znači, sve pada u vodu, zato što on hoće desno. A zamisli da je pitanje života i smrti. To je fascinantno. I sad ljudima to cijelo vrijeme izmiče gdje je problem i onda se čude što ne napreduje. Mi se ne borimo protiv čovjeka. Ne borimo se mi protiv krvi i mesa. Mi se borimo protiv vraga u nama, kojega on razotkriva kroz svoju riječ. Mi bi trebali njemu dozvoliti da on stane na glavu. Postanak 3.15 i smrska tu glavu, inače smo gotovi. Dobro? Isuse, hvala tebi. Volimo te Isus. Dakle, samo ponizni, nevini, iskreni, koji se mogu potpuno osloniti na njega, evo, on njih može voditi. Drugima bi preselio volju, a to je protivno božanskom redu. Hvala ti Isuse. Dobro, znači, jer, ajmo ovako, tko međutim vjeruje, ajmo ponoviti, ovo je stvarno važno, nećemo ući u drugu, dosta će biti za danas, pazi ovako. Zaista će svaki čovjek iz toga moći izvući korist za sebe, znači slova pisma. Samo, svaki, to znači svi mi, samo ako on pokloni vjeru riječima koje on može dobro razumjeti. Ako on uzme za ozbiljno smjernice o ispravnom načinu života i njima sukladno živi. Jer onda će se kad tad isprva još vrlo nezrelo stanje, ne malo, nego vrlo nezrelo stanje njegove duše, to znači da je on pune ljubave, podić i u njemu će uskoro zasijati jedan mali tračak svjetla. Tek tad. Tek tad.
No to prepada upravo načinu života u skladu s mojom voljom, što bi uvijek bila ljubav, koja je dobro prepoznatljiva iz pisma, zbog čega kaže ljubite. Tko međutim vjeruje, znači ovo ne želi čut nego stavlja u stranu, da će mu pismo donijeti više u spoznaju, tko vjeruje da ova spoznaja može biti stečena kroz proučavanje, kroz točno poznavanje slova. Znate, čitao pa se mučio onako da bi naučili. Jel ti ovo učiš? Ne, ja ne učim ovo na pamet. Što me duh podsjeti, to je to. Ne učim. Tko vjeruje da ova spoznaja može biti stečena kroz proučavanje, kroz točno poznavanje slova, uvelike se vara. Jer ova je pokušaj, dakle, proučavanja točnog poznavanja slova, već često bio napravljen i uvijek je donosio samo veću zbrku. Što? Pa raskole u crkvi. Budući je svaki istraživač čega? Pa Biblije, dolazio do drugih zaključaka. Kako? Pa sigurno ne po Duhu Svetome, to vam je jasno. Osim onih koji se predaju meni u dječjoj poniznosti i ljubavi, čiji duh je onda rasvjetljen i kojima onda također mogu dati uvid ili jasnoću koje sam ja osobno mogao uvesti u istinu kako sam ja to obećao. A niti znanost, to znači proučavanje, niti mrtva vjera neće istražiti ovo područje čije rasvjetljavanje sam ja zadržao za sebe samoga. Na svjetlo će uvijek doći samo onaj tko sebe pripravlja u posudu u koju ja mogu ulit moj duh. Duh božanske ljubavi, sjećate se. Meni je fascinantno da to njima izmiče. Protestantima koji citiraju pismo, oni često citiraju Ivana 14, 16 i 17, a izmiče im onda 15 stih, o kojem ovisi 16 i 17. Jer on kaže, tko me doista ljubi, on vrši moje zapovjede, e onda ću ja moliti oca da vam da drugog branitelja, ne prije. I onda 21. stih im isto izmiče i 23. a citirao 26. A to je, tko me ljubi vrši moje zapovjede, ja ću mu se objaviti. Ja ću se nastaniti kod njega, zajedno s mojim ocem, to znači mudrost i ljubav. Ja to njih ne čujem da citiraju. Njima se taj uvjet ne sviđa, to je uvjet nepromjenjivi. I zato, unatoč tome što ih duh izvani dotiče kroz silu, hvala te Isuse, oni iznutra nemaju prosvjetljenje, u velikom su mraku i zato drže toliko lažnih doktrina, od kojih je jedna da se ne moli za duše u onostranom, koje su u velikoj potrebi za to molitvo. Recimo, to je ozbiljna šteta. Jeste razumjeli? To nije mala šteta, to nije mali propust, to su velike muke tih duša, koje njima dolaze u misli, mole za pomoć, a njima je zabranjeno, čuli ste ono svjedočanstvo, čitali smo ga u Šibeniku, uopće misliti na njih, a kamo li za groblje. Volimo te Isuse i hvala ti Isuse, razumijete ovo? Isuse, hvala ti. Na svjetlo će uvijek doći samo onaj tko sebe pripravlja u posudu u koju ja mogu izlit moj duh, čije je ozbiljno nastojanje na zemlji sebe najprije oblikovati u ljubav. Čije je ozbiljno nastojanje na zemlji, pa ćemo staviti naglasak u novoj rundi misije, ozbiljno nastojanje na zemlji sebe najprije oblikovati u ljubav. Jer to nam je cilj. To nam je cilj. Najprije, jer oni uče da su oni već postali, samo da to trebaju otkriti kroz riječ, jer im je um neobnovljen, nije li tako? Međutim, nisu, tek trebaju postati, oni su jako nezreli. Jako nezreli, daleko, predaleko, neopisivo daleko od izvornog stanja ljubavi, koji je cilj. Čije je nastojanje, pazajmo, na svjetlo će uvijek doći samo onaj tko sebe pripravlja u posudu u koju ja mogu izlit moj duh, čije je osoba ozbiljno nastojanje na zemlji sebe najprije oblikovati u ljubav, tko se trudi ispuniti moju volju koja je utemeljena na zakonu vječnog reda, a to bi vam bila ljubav. Ljubav je zakon vječnog reda i njegova volja je da ljubimo i da mu se vratimo kroz ljubav, u savršenstvo. Koja od vas ljudi, njegova volja, uvijek zahtijeva jedino način života u ljubavi,
tako da vi izjednačite vaše biće mojem izvornom biću, a onda je preljevanje mojega duha na vas posljedica toga. Znači, preljevanje duha istine ili prosvjetljenje od oca Ivan 15.26 u našu slobodnu posudu, koja je palo biće, puno zloća i nečistoća, se događa srazmjerno tome koliko se naše biće kroz ozbiljno nastojanje da se izjednačimo s njime po prirodi ljubavi, koliko mi u tome uspijemo. I onda je toliko i svjetlo, jer je to srazmjerno. Koliko mi oslobodimo prostora za ljubav, toliki upliv ljubavi i iste ljubavi svjetlo istine. E onda bi ti bilo jasno da je on jedan i da mu se moraš dati cijeli, potpuno obožavanje, i da je otac u njemu, a da je Sveti Duh otac iz njega prema tebi, u kojem više nema grijeha, pa može djelovati u tebi na putu posvećenja. Otac je duh u njemu, a Sveti Duh je otac iz njega, koji je duh prema nama. Hvala ti se u nama da nas dovede k sebi, jer to je kroz njegovu snagu. Amen. I onda bi mu dao sve. Zašto, Isusu, ne možeš da sve? Toliko si daleko od ljubavi, jer je kontakt s Isusom kontakt s Ocem. Mi se tu moramo skroz predat, skroz mu uzvratit ljubav, skroz se predat. I sve što se tome protivi dolazi između i od protivnika, koji dobro zna koji je naš cilj. Onda ćeš razumjeti zašto je ljubav najizvrsniji put i jedini cilj svih naših nastojanja treba biti po 1. Korinčanima 12.31 i 1. Korinčanima 14.1. Ovo je važna rečenica. Hvala ti, Isuse. Na svjetlo će uvijek doći samo onaj tko sebe pripravlja u posudu u koju ja mogu izlit moj duh, čije je ozbiljno nastojanje na zemlji sebe najprije oblikovat u ljubav, tko se trudi ispunit moju volju koja je utemeljena na zakonu vječnog reda, koja od vas ljudi uvijek zahtjeva jedino način života u ljubavi. Pazi što to znači. Tako da vi prilagodite ili izjednačite vaše biće mojem izvornom biću, a onda je preljevanje mojeg duha na vas neizbježna posljedica toga. Znači, života po jednostavnim uputama za život koje su svima razumljive, poput Mateja 7.12, da ne činiš drugome što ne želiš da on čini tebe, ili da činiš drugome što on želi da čini tebe, i to znači svima drugima, i kroz primjenjivanje toga se duh budi, snaga uljeva, svjetlo spoznaje dolazi, biće čisti i ti izjednačavaš sa Ocem, što je konačni cilj. Hodajte u ljubavi i vi ćete onda mojim duhom biti uvedeni u područje koje bez ljubavi međutim ostaje zatvoreno svakom čovjeku. I onda ne, di piše da se molimo za mrtve? Ovdje, po duhu. A volimo te, Isus. I točno ne piše samo da se molimo, nego i zašto se trebamo. Ste razumjeli ovo? Zamisli. Di piše i onda on to nije nigdje pročitao. A srce mrtvo, jer bi srce odmah to prepoznalo. Jer da je Duh Sveti ovdje, on bi mu objavio prirodu stvari. Jel ovo razumijete? Jer vidite, razum i srce, proučavanje onog što piše i objava onog što nikad nisi čuo. Jeremija 33.3. Zazovi me i odgovorit ću te i pokazat ću ti velike nedokučive stvari o kojima nisi nikad čuo, koje ne znaš. Hodajte u ljubavi i vi ćete onda mojim duhom biti uvedeni u područje koje bez ljubavi međutim ostaje zatvoreno svakom čovjeku, jer tek kroz ljubav postajete moja djeca. To smo već objašnjavali sad u Skoplju. Djeca duhovno su, hvala ti se, oni čiji je život proizašao iz njega, koji je ljubav. Djeca ljubave, ljubavni život, ljubavna priroda. I onda tek postajete moja djeca kroz ljubav. A mojoj djeci ja uistinu ništa neću prešutjeti i uskratit. Moju djecu ću ja osobno uvest u istinu kako sam ja to obećao. Moju djecu ću ja onda uvesti u istinu kako sam ja to obećao. Amen.
Evo, nije mi bilo u planu stati samo ovdje, ali hvala ti Isuse, bilo bi previše da idemo sad dalje. Ovo je dovoljno da shvatite bit, pa bi ja rezimirao. Dakle, i mi se oslanjamo na Sveto pismo kao temelj naše vjere i djelovanja, jer život vjernika nije samo vjera i djelovanje, što pismo jasno pokazuje. Ispravno vjerovati, ispravno djelovati, nije li tako? Ispravno vjerovati, ispravno djelovati, njegova je zapovjed koju mi trebamo udovoljiti, da vjerujemo ime Sina njegova Isa Krista i vršimo zapovjede. 1 Ivanova 3:22 i 23, nije li tako? I onda u Otkrovenju isto kaže u 12:17 i 14:12 da je to svjedočanstvo Isusovo ili vjera Isusova i vršenje zapovjedi. Dakle, nije dovoljno samo ispravno vjerovati, nego ispravno djelovati. To dovodi potpuno spasenje. Hvala ti Isus. Dakle, i sad mi znamo da nismo dobro, duša nam je ti jednostavno znaš da nisi stigao. Kako pa? Najtočnije, jer nisi miran kako duša traži i nisi sretan kako duša traži. Jednostavno, to su pokazatelje. I onda mi tražimo načine kako postati miran i sretan. I onda vjernici znaju da je tu način. I onda sad oni ulaze i onda hvala ti se skrenu ili ih skrenu. A ovo je put. Put je da ono što ti je jasno objavljeno na tvojoj razini, lako razumljive smjernice za život u ljubavi, primijeniš i da daš sebi truda da to čini što savršenije. I kroz to budiš duha božanske ljubavi koji te iznutra snaži i daje ti spoznaju, i tako ideš s jedne razine na drugu. Pa evo, tu ćemo stati, sutra nastavljamo. Isus je rekao da je to najvažnije, čini se važno. Vi ostanite uključeni i ozračeni. Isuse, volimo te. Amen.